mene sve govorite, vjerujte mi, ja kao ratni zapovjednik, zapovjednik združenih snaga koje su djelovali na području grada Garišnice i županije, mogu reći samo pažnje. Zahvaljujem se rodbini našeg pokojnoga Joška Pleše. Zahvaljujem se svim svojim tada suradnicima i svim svojim aktivnim i pričuvnim policajcima koji su zajedno s njima ratovali od prvog do posljednjih dana. Vidite danas, evo, i nebo plaća. To je neki znak. Znak da policija, hrvatska policija, je sustavila neprijatelja tamo gdje ga je trebala sustaviti, goloruka, bez oružja. Oduzimali smo lovačko oružje da bi ratovali protiv tenkova, minobacača, topova i sveg onog što je treća sila u Europi imala na raspolaganju. Nakon ovog svega, sabirajući sve naše rezultate, sabirajući sve ono što smo učinili, mogu samo zahvaliti mojim ratnicima, bojovnicima koji su sa krunicom oko vrata i što vrata, koji nisu krvnici, koji nisu ratni zločinci, već su branili svoj dom, svoju domovinu i svoju rodnu grudu. Danas jako sam razočaran, ja ću to reći glasno, jasno da se zna, na naše pravosuđe, na naše sudstvo. Naše sudstvo ganja naše branitelje i proglašavanjem ratne zločince. A oni koji su ubijali našu djecu, naše roditelje, naše suborce, i danas slobodno odaju po Vukovaru, po Daruvaru, po Pakracu, po Karlovcu, po Zadru i svim našim gradovima koji su krvarili. Ne smijete im mrku ni pogledati, ljudi moji, jer odmah odu pa vas tuže da ste nasešati. Da mrzite nacionalnu manjinu, da mrzite nekoga. Pogledajte šta radi Bosna i Srbija. Osnovali su sud za ratne zločine. Mali Hag, jure nas, vataju nas, sude nas. Da ovi slobodno po našoj Hrvatski šetaju, dok slobodno žive ovu Hrvatsku i ono što smo mi dali da imamo danas. Ovaj most, kada smo planirali i kad smo planirali neke obilježje za našeg pokojnog Josipa Plešu, moram reći oni koji ne znaju da Josip Pleša ima svoj spomenik i svoje obilježje u kipu na mjestu gdje je poginuo. Ali smo išli na to da je red, da ima nešto u Garešnici, kud je potekao, gdje je živio, gdje se školovao, gdje je radio i gdje je i za svoju Garešnicu i poginuo, ne samo za Hrvatsku. Zahvaljujem se čelnim ljudima grada Garešnice, od gradonačelnika, predsjednika vijeća, do gospodina Gerstnera i svih ostalih, jer su nas shvatili i razumili što želimo i što nam je cilj. I nakon ovog svega, evo, riješili smo da ovaj most, što je rekao prije mene izaslanik župana, simbolički na granici između Josipovog rođenja i školovanja i svega, da se zove po njegovom imenu i prezimenu. I što su rekli i moji prethodnici, tu i gospodo iz ostalih udruga, nije kraj. Gospodo, izvolite za svoje mrtve predlagati, tražiti i vjerujte da gradski oci vam budu pomogli i da se riješi. A i mi, kao udruga Hrvatske policije, nastojat ćemo da svi naši poginuli koji su zaslužili
da imaju obilježje u ovom gradu. I imat će obilježja i moraju imati obilježja. Hvala vam.